Poštovani gledatelji, dobar dan u Blic vijestima. Gradonačelnik Mato Franković uz upravu vodovoda organizirao je opsežan obilazak lokacija bitnih za projekt aglomeracije. Obilazak je počeo u Pilama, a završio u ulici kardinala Stepinca. Prvo smo danas ovdje na ulazu u povijesnu jezgru, obićemo i druge lokacije, međutim ovo nekako simbolično smatramo najvažnijim i najsnažnijim poduhvatom po pitanju sanacije kanalizacijske i vodoopskrbne mreže grada Dubrovnika. Dakle, sada uređujemo i sređujemo ono što se godinama nije radilo. Gradonačelnik je održao sastanak s prodavačima Gruške place. Prikupljeni potpisi peticije predstavljeni su gradonačelniku, a on im je obećao kompromis. Unatoč svemu, rekonstrukcija place započinje idući ponedjeljak, 6. veljače. Obećao nam je da neka samo popunimo OPG-ove, pa da bi išli, da će nam on pomoć i da neka se to pokupi i da bi išli u konzervatora, neki inspektorat, ovo, ono, sve će on nama uputi nas i pomoć nas da bi se mi uspjeli vratiti ovdje u sezoni. Jer znate što, nama je sezona bitna. Pa smo se, borimo se i ja sam predložila gospodinu načelniku i ne ja, nego i moji kolege koji smo bili, da bi se mi što prije vratili iz Lapada dok se to malo riješi, da oni nama omoguće. Mi nismo odredili gdje će to mjesto biti, ali smo planirali da bi nam najbolje bilo ovdje u park. Pa ako ne može tu, može li ovdje gore u vrt, jer tu ima preko 1000 kvadrata zemlje koja stoji, onako ledina je. Inflacija nije zaobišla ni cijene povrća, pa osim ostalih namirnica i goriva, građani skuplje plaćaju i zelenje. Kako što? Nešto jest, nešto nije. Šta znam, ono meni isto i ovdje, ali ovo je bolje, naravno. Domaće. I znam provjereno da je kod nje sve, ono, baš domaće. Pa slušajte, treba se baviti oko njega ako ćeš da valja, a ako ne valja onda neću ni kupiti, pa o tomu nisam ni razmišljala, još uvijek ne razmišljam. Što se tiče proizvodnje, ona je jako poskupjela, ali mi prodavači ne možemo poskupiti ovdje, zato što nama su cijene od nas 10-15 godina. Mislim, ne mogu sad rije 10-15 godina. Bila je ova balica Petrusina, ja ću kunama, još nisam baš dobra s eurima, nego na mobitel na aplikaciju računam. Znači, ova je balica Petrusina ima 40 godina, da je bila 2 kune. Ona se digla neđe ove jeseni na 3 kune. To kažem u kunama, pa ja to preračunam, to je 40 centi. A što se tiče svega drugoga, cijene su sve iste od nas dugo, dugo godina. A proizvodnja i gnjojivo je strašno poskupljeno, pogotovo umjetno. Mi ga ne koristimo, prvo što je i nezdravo, a drugo što je preskupo. Poskupljuje gorivo. Održana je telefonska sjednica Vlade Republike Hrvatske na kojoj je donesena uredba o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata. Benzinsko gorivo poskupljuje za 7 centi po litri, dizelsko gorivo za 5 centi kao i plavi dizel. Ukapljeni naftni plin za boce poskupljuje za 8 centi po kilogramu. Uredba stupa na snagu prvog dana od dana objave, a ovakav režim vrijedit će za sljedeće 14-dnevno razdoblje. Što možemo, ništa. Vozit ćeš manje i gotovo. Kajiš ili remen oko pupka je, da kad je, nemaš šta jest, onda ga molaš. Razumiješ? A inače, što se tiče ti svih stvari, dok ima goriva, treba, dobro je. Samo vam govorim, jeftinije, pogledajte, mi smo išli prije u Trebinje, sad ide Trebinje u nas. Pa pojma, nisam ni znao da je poskupilo uopće, vjerujte mi. Jeste li se već možda navikli na ta poskupljenja? Slušajte, svako 15 dana se mijenja gore i dolje, šta ja znam, pa nije to nešto puno, ali uvijek u neke promjene, pa više ne obada nam pravo reče. U proteklom tjednu na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježena je jedna prometna nesreća u kojoj je jedna osoba smrtno stradala. 4 prometne nesreće s ozlijeđenim osobama u kojima su 4 osobe teže, a jedna je lakše ozlijeđena, dok su s materijalnom štetom zabilježene 4 prometne nesreće.
Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 479 represivnih mjera. Najveća koncentracija alkohola od 1,46 promila izmjerena je 40-godišnjaku koji je u ranim jutarnjim satima u nedjelju prilikom upravljanja osobnim vozilom dubrovačkih registarskih oznaka u mjestu Ubli izazvao prometnu nesreću s materijalnom štetom. Vozač je isključen iz prometa i prekršajno sankcioniran novčanom kaznom od 1210 eura. Najveća novčana kazna u iznosu od 1320 eura izrečena je 19-godišnjem vozaču osobnog vozila dubrovačkih registarskih oznaka koji je prilikom prometne kontrole na obali Stjepana Radića nije postupio po naredbi policijskog službenika te se odbio podvrgnuti testiranju na prisutnost opojnih droga, a odbio i liječničku analizu krvi i urina. Vozač je prekršajno sankcioniran gore spomenutom novčanom kaznom te mu je određena tromjesečna zabrana upravljanja motornim vozilima B kategorije. U posljednja 24 sata zabilježeno je 13 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 537. Među njima su 383 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 22 pacijenta. Preminulo je 8 osoba. U samoizolaciji je trenutno 328 osoba. Sport. Sjajne vijesti stigle su iz Portugala, gdje je Iva Oberan, članica judo kluba Župa Dubrovačka, osvojila broncu do 63 kg na Grand Prixu. Ovim je došla do važnijih bodova u misiji Paris 2024. Stvarno jak turnir, brojke govore same za sebe, 550 natjecatelja, u mojoj kategoriji 38 natjecateljica, stvarno jako natjecanje. Mogu biti jako zadovoljna, mislim da sam iz borbe u borbu radila sve bolje i bolje. Evo, već sam sada u Herstalu u Belgiji na pripremama, idući tjedan me očekuju nove pripreme u Parizu, tako da evo, nema stajanja, nastavljamo dalje. Pretežno vedro i u ostatku dana, više donosi vremenska prognoza. Danas pretežno sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom. Vjetar većinom slab i umjeren, sjeverozapadni. Najniža temperatura zraka do 4, a najviša dnevna do 11 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica, Župa Dubrovačka i Cavtat 7, te Gruda 6 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Trsteno 7, Mljet, Ploče, Metković 4, Lastovo 8, te Ston 6 stupnjeva Celzijevih. Sutra pretežno sunčano, puhaće jaka bura i sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura većinom od 0 do 5, najviša dnevna do 14 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja Blic vijesti i dalje se možete informirati na našem Libero portalu kao i na našim društvenim mrežama. Do vijesti u 17.30. Lijep pozdrav!